Imam pitanje vezano za drugu temu, dakle sve opće uvjerene su sutrašnje glasovanje, pogotovo kada govorimo o odluci koja se tiče obuke ukrajinskih vojnika. Kao član vladajuće većine, možete li nam reći ima li vladajuća većina u ovome trenutku jamstvo da će za tu odluku, odnosno za taj prijedlog biti 101 ruka, odnosno dvotrećinska većina? Pa to jamstvo ne može niko dati do vjerojatno neposredno prije prije glasanja, ali optimisti smo i vjerujemo da će biti. Ali glasanje će se održati bilo ne bilo, pa će se nositi i vladajuća većina i oporba sa onim što odluče. Mi, kod nas nema nikakve sumnje u klubu HNS-a, HSU-a i nezavisnih, mi smo, jeste da smo članovi vladajuće većine, ali nemamo prijepora sa time, nemamo nikakvih problema s time, jer smatramo da Ukrajini treba i na taj način pomoći i da nas to, s obzirom na manji broj vojnika koji bi se tu obučavali, ne može nikako ugroziti, nego da je naša dužnost prihvatiti i takve minimalne rizike. Ono što sam sada sigurno znamo, da će uz 77 ruku iz vladajuće većine potporu, kada govorimo o ovome, dati IDS, dakle tri zastupnika iz toga kluba, dio socijaldemokrata, imate li možda još koji detalj, ko bi se još mogao pridružiti? Ne, nisam zadužen i stvarno ne trčim pred rudo, bavim se ovim poslom i na neki način želim preventivno djelovati da se neke stvari ne dogode, ali sudjelujem u svim razgovorima, čujem informacije, ali nisam u aktivnoj poziciji da ja nekog nagovaram. Pa čak i ako me vidite da s nekim popijem kavu, ne znači da razgovaramo o tom problemu. Samo da pojasnimo, vi dakle ne vidite nikakve ustavne prijepore u proceduri za koju se premijer odlučio? Pa mislim da se ništa ne događa što se već nije dogodilo. U Hrvatskoj po istom postupku da je ministar tražio od predsjednika ili predsjednice tako nešto, prema tome ne vidim neki problem vezan uz procedure, osim što ovdje postoji neslaganje. Oni koji ih vide ne govore o toj relaciji koju ste vi spomenuli, nego o pitanjima statusa Ukrajine i onoga što Ustav govori, ovisno o tome u kakvoj poziciji zemlja koji se šalje pomoć, tko treba donijeti odluku, je li to predsjednik ili to parlament, pa samo molim eksplicitno, vidite li vi ikakav ustavni prijepor u proceduri za koju se vlada odlučila? Ja ga ne vidim, jer smo slali u slične misije ne samo članica asocijacija u koje smo mi bili, na isti način smo slali misije. Ali